Dobar dan, dragi gledatelji. Dobrodošli u još jedan tutorial. Evo, danas ću vam pokazati jedan jako dobar softver, to je simulator za elektroniku i za elektroničke krugove, šeme i sl. Sigurno ste mnogo puta pokušali nešto napraviti, neku električnu šemu ili neki električni sklop, pa da ste htjeli testirati na računalu, vidjeti kako to sve izgleda prije nego što ga prebacite u stvarnost, prije nego što kupite sve potrebne elemente i slično. Pa evo, Proteus je razvio jako dobar program koji se zove ISIS 7 ili 8, oni imaju svoje verzije, ja imam 7. A također imaju i ovaj Ares, Ares vam je za izradu tiskanih pločica na koje kasnije te sve te komponente možete isprintati pa jetkati, to je, morate imati neko predznanje o tome ako želite to raditi, ali za samu izradu simulacije elektroničkih komponenti dosta je da imate ovaj ISIS 7. Kao što vidite, Proteus je glavni. Evo, ja ću tu, znači, evo, neću vam poraditi tutoriale kako nešto napraviti jer to nije u opisu mog video zapisa, znači ja ću napraviti samo, pokazat ću vam koji je program potreban za simulaciju, a pokazat ću vam i u drugom video zapisu kako ga besplatno preuzeti. Inače, ovaj program, mislim što ne bi smio, ali ajde, za raju. Evo, dodat ću par komponente, znači dodat ću, prvo ću dodati jednu sklopku, jednu LED diodu, kao što vidite, ovdje vam je popis svih elektroničkih komponenti i dodat ću jedan otpornik. Tu mi se nalaze automatski postavljan da radi na ovoj elektronici, znači 5 V. I treba mi uzemljenje, plus minus, znači, i između ću dodati sad svoje elektroničke komponente. Dodat ću prvo jedan otpornik, zatim sklopku, ovo je jako jednostavan krug, i jednu LED diodu. To ću sada sve spojiti, kao što vidite, vrlo jednostavno spajate, znači, rukama crtate vodove kako želite. Stavit ću jedan voltmetar, evo ovdje da namjerim. Debug start, znači tu pokrećemo simulacije, kao što vidite ja stišćem ovaj gumb, ali dioda ne daje nikakve znakove zato što je otpornik je malo prevelik, pa ću zaustaviti simulaciju. Promijenit ću vrijednost otpornika na 500 ohma, sad je bio na 10 kiloma. Evo, ponovo ću pokrenuti simulaciju. I kao što vidite, dioda svijetli, a tu mi automatski mjeri napon, znači 2,2 V. Evo, stavit ću još 1 voltmetar tu ispred. Prije toga moram zaustaviti simulaciju, stavit ćemo tu 1 voltmetar. Evo, pokrenut ću ponovo simulaciju. Kao što vidite, tu imam 5 V, tu nakon otpornika se to sve smanji na 2,2 V. Evo, to bi ukratko bilo, znači ovdje imate dosta, ti imate mikrokontroler, evo Atmega. Konkretno neki, evo primjer Atmega 32 za sve one koji se bave, znači možete što jako dobro simulirati vaše mikrokontrolere. Bacit ću ovaj mikrokontroler 1, oni koji ne znaju što je mikrokontroler ne znaju ništa što radim sada, ali oni koji znaju, zanima ih sad kako da ubace programirani program u ovaj mikrokontroler, pa evo, stisnite samo dva puta, kao što vidite, on ima tu program file gdje učitavate onu .hex datoteku. Učitate .hex datoteku, ok, spojite sve kako treba i pokrenete simulaciju i radići. Evo, hvala lijepo što ste gledali ovaj tutorial, pogledajte drugi video zapis na kojem ću vam pokazati kako besplatno preuzeti ovaj softver, iako to ne bi smio, ali moram vas jednom i počastiti. Hvala lijepo na slušanju i gledanju.